Poštovani gledatelji, Mahsuz selam iz Sarajeva, ispred vijećnice koja oslikava grad Sarajevo. Preko puta nas je Inat kuća, a u ovom gore dijelu je spjevana pjesma Kad ja pođo na Bend Bašu. Upravo Bend Baša simbolizira vodu. Mi u Sarajevu imamo našu maljevačku vodu, a voda označava život. Reklamiramo diljem svijeta i imamo što ponuditi iz Sarajeva s našom maljevačkom vodom. Mahsuz selam.